zajedno ste ovdje, već se propituju medije zapravo svakove svakog časa. Osobno pitanje. Kada ćete vi krenuti u razgovor? Za sada se bavimo ovim stvarima koje smatramo ključnim za naše građane u ovom trenutku, a daljnji razgovor je kad za to dođe vrijeme. Sandra, ćeš ti nadovezati? Da, evo, vi znate da smo mi imali izbore u stranci prošli vikend, da smo jednako tako najavili da će novo vodstvo odlučiti na koji način, u kojim formacijama ćemo izlaziti na izbore. I parlamentarne, ali i sve ostale, tako da će se sigurno ti razgovori voditi u dogledno vrijeme, ali ponavljam, prvo ćemo mi imati razgovor sa svojim članstvom, nakon toga sa potencijalnim partnerima, a onda ćemo o tome izvijestiti javnost i još jednom apeliram da dozvolimo da jedan dio razgovora koji još nisu službeni pregovori, bude nešto što ostaje između stranaka, o čemu će na kraju izvijestiti javnost, ali zaista ne možemo imati cijelo vrijeme izvještavanja u svakom sastanku, kad će se dogoditi i tako dalje. Kažem, na vrijeme će biti i javnost će biti izvještena. Želim još jednu stvar napomenuti, da smo u nezavidnom položaju svi, sve stranke, sve političke opcije, jer ne znamo po kojem zakonu, na koji način ćemo izaći na izbore za parlament, naravno, vjerojatno naredne godine. Ne znamo koliko je izbornih jedinica, ne znamo koliko mandata će se birati po izbornoj jedinici, ne znamo šuškalo se i oko koalicije, da li će ih otežati, neće otežati itd. Ništa se još zapravo ne zna. I to je isto tako, kako da kažem, neodgovorno od strane vlade, kao što je neodgovorno da doslovno najuži tim HDZ-ovaca kroji zapravo zakon o izbornim jedinicama, a da nitko od stručnjaka vanjskih, barem akademskih, nije u to uključen.